Hej Bakeri, veliki pozdrav svima. Ja sam Marko, sa mnom iza kamere je opet Nina. Okay. I danas ću vam pokazati jedan vrlo zanimljiv prefin kolač, ajmo reći kokos kolač, kokos gris kolač, kokos gris kocke. Jako je zanimljiv način pripreme, okus je fantastičan, nije težak kolač, nije skup kolač. Tako da eto, idemo prijeći sastojke i da ja mogu kasnije što prije uživati u ovoj divoti. Dakle, od sastojaka, ovdje sam zamiješao brašno, prašak za pecivo, i kakao u prahu. Ovdje, znači ova čudna mješavina je ulje i mlijeko, eto tako sam tu spojio pa tako čudno izgleda. I jaja su mi ovdje, znači to nam je za biskvit sa malo šećera. Zajmo reći kremu, ali vidjet ćete, malo je čudna. Znači ovdje mi je gris, šećer, kokos i treba ćemo mlijeko koje ću kasnije izvaditi. Također kolač ćemo zaliti sa mlijekom i šećerom, znači to sam jednostavno u mlijeko dodao šećer, otopio, znači možete zakuhati. I sad se to treba dobro ohladiti. Ajmo krenuti na biskvit, brz je, znači ja ću malo zamiješati sa šećerom, znači to je vrlo malo količina šećera. I sad iako to neće na ništa ličiti, dodajem ulje sa mlijekom, znači to sad se neće baš spojiti u nekakvu dobru smjesu, ali promiješajte. Evo, sasvim je u redu. I dodajte ove suhe sastojke u dva navrata. Znači vrlo brzinski pripremamo. Znači to zamiješati, nemojte previše miješati. Tek toliko da se sve sjedini. Dodajem ostatak, naravno super je ako prosijete, meni se mi dalo, neće se dogoditi ništa strašno. To ću zamiješati i naš biskvit je spreman. Ali prije toga možemo pripremiti i kremu. Iako bi ovo sad već moglo biti u pećnici jer trebamo prvi dio malo zapeći, ajmo mi da imamo pripremljenu, ajmo reći kremu, znači čudno je ovo nazvati kremom. Znači stavljamo sve, gris, šećer, kokos, sve promiješamo. Ajmo reći da je promiješano i sad sam tu stavio ovu posudu koju sam imao i ulje, pa je malo mlijeko uljasto, ali sada dodajemo postepeno mlijeko. Naravno je nastane grudice, jer tu nije baš da mogu nastati grudice. I sad to idemo kuhati. Kalup sam malo premazao maslacem i sestit ću polovicu smjese. Rasporediti. To je raspoređeno i sad ovaj, znači, tanki dio biskvita ide u pečnicu samo da se mrvica zapeče na 180 stupnjeva. Ovo sad kuham na laganijoj vatri, znači cijelo vrijeme miješati i treba se jednostavno zgusnuti. Počelo se zgušnjavati, znači najbolje je da ovo krenete kuhati već kada vam je biskvit u pečnici. Da imate sve onako fino tempirano. Evo, zgusnulo se, kada ovako duže ostavite, krenu vam je hurići ovako na površinu, zgasit i čekamo biskvit. Biskvit je znači polupečen, odnosno primila se korica, tako da možemo rasporediti, znači mogao sam čak i minuticu manje. I sada ovu filu izlijemo gore. Znači evo, to je ta posebnost. Filu ćemo peći. Ovo je starinski kolač, odličan. To je lijepo raspoređeno, ne znam jesam li rekao, znači ovaj donji dio biskvita se peka koji 6 minuta. 5-6 minuta. I sad zaliti sa drugim dijelom ove, ajmo reći, čokoladne smjese. Rasporedite posvuda da što lakše rasporedite, bez puno vozanja. Znači to malo protresete i sad može ići dalje u pečnicu i dalje na 180 stupnja dok se fino ne ispeče. Reću vam koliko je to trajalo. I druga stvar, jednostavno šaškalica umetite u sredinu, treba izaći suha. Možete i svijelicu ovo napraviti. Evo, kolač je znači pečen, pekao se još kojih, ajmo reći, 10 minuta do maksimalno 15 nakon onoga. Čačkalicu metite u sredinu, izlazi suha, malo sam ga izbockao, možete i vilicom. I sada znači vrući kolač zalijevamo sa ovim hladnim. Biće ekstra sočan. To zaliti, rasporediti malo. Ja to ne mogu primiti i ovaj, pustiti da se ohladi. Najbolje je znači što više odstoji kada onako sve postane sočno, hladno.
Kolač je upio, znači, vrlo brzo i ajmo sad iskoristiti njegovu vlažnost da pospemo sa kokosom i da se on malo primi. Znači, možete šećer u prahu ili evo ja ću kokos malo staviti. Svakako šećer u prahu bi se onako bolje držao, ali ja želim ovako da mi bude gore kokos da se vidi. Kako sam ono rekao, dobro hladit kolač. Ovo je stalje. Ne znam koliko možete čuti, vidjeti, znači to prolazi, znači to je čista krema. To je toliko sočno. Jednostavno, završeno. Ja definitivno ne mogu stati. Brzinski vas pozdravljam. Probajte napraviti ovaj kolač, nećete požaliti. Ako napravite, javite mi. Pretplatite se na kanal ako još niste. Bit će još puno ovakvih devota, besplatno je. I vidimo sljedeći put. Hvala vam, bog!